Yeah. Nah, I don't know. Zna se da sam reper koji ubija predrasude. Nervira me ta spika. Ptice umiru pjevajući, šljam, ledena doba i balada o bananama samo su neki od naslova s najnovijeg albuma mladog pulskog repera Hrvoja Levaka, poznatijeg pod alijasom Kanone. No krenimo iz početka. Tekstove je uz crtanje stripova stvarao već u osnovnoj školi. 2001. godine s prijateljima iz kvarta Čisto iz zabave osniva grupu Pet konja, a svoje zapise bilježe na starim diktafonu i glazbenoj liniji. Značajnije pomake bilježi dolaskom u Pulski Rojc. No, ovdje sam 2003. se povezao sa Shadow MC-em koji je tada otvarao udrugu World Track koji smo skupa pokrenuli. Dugo godina smo odavljali i nosili tu udrugu i prošli puno stvari, znači lijepih, ružnih, sve, više lijepih naravno. O svojem dosadašnjem radu priča skromno, iako se u proteklih 9 godina ima čime pohvaliti. Prije razlaza matične grupe JR Rojc bilježi prve glazbene zapise koje uključuju 11 zajedničkih pjesama i 4 solo uradaka. Od ulaska u projekt War Track i početka stvaranja vlastite muzike gotovo ne prođe godina bez novog snimljenog uratka. Iza mene osim tih 6 albuma i prvi pulski rap mixtape koji sam snimio s udrugom tu u Rojcu. Ovim je, imao sam još jedan EP, znači to je skraćeni, 11 pjesama, to sam prošle godine, znači na kraju 2009. Pa ne znam, ovim je recimo najdraži, nekako uvijek su posljednji albumi su nekako najfriški, dosta je kako bi rekao, u sadašnjosti, pošto se naravno kao ljudi kao i sve mijenja s vremenom, tako i albumi, recimo prvi album koji da sad slušam vjerojatno ne bi bio baš oduševljen s time i valjda je otišla i cijela glazba naprijed, nadam se. Među 5 solo uradaka ubrajaju se album Prvijenac, 2 strane medalje, nakon kojeg slijede serija Bez kraja, Laganone, Kanonade i Matura finale. Dio zasluga pripada mu i za sudjelovanje u stvaranju prvog pulskog mixtape-a Dvorac Rojc iz 2007. godine. Teme o kojima progovara kroz svoje tekstove tiču se stvarnosti, vlastitih i tuđih iskustava. Ponekad duhovite, ponekad ozbiljne u sebi prenose poruku, dok su albumi kao tematska cjelina uvijek povezani od prve do zadnje pjesme. Dosta se bavim svojim gradom i okolinom koja se oko mene nalazi i pokušavam ostati u tim nekim normalnim okvirima, šta može neko razumjeti, a da ne bude čisto pjesma koju će neko ismijati, ajmo reći, pokušavam uvijek naći nekog ko će se naći u tome, ne mora to striktno biti moj život, privatno, može biti neko tuđa iskustva, Dobru ideju, kaže, u hodu pretvori u tekst. Najduži i najzahtjevniji proces ipak je, kaže, masterizacija i miksanje, odnosno uravnavanje glazbe i napisanog. Uzore vidi svuda oko sebe jer su to prvenstveno ljudi koji se svojim kvalitetama izdižu iz prosjeka. Jedan od njih je i nogometaš po kojem je nastalo ime kojim se predstavlja na pozornici. Kanone je nastao još daleki dana u kvartu kad smo svi imali neke nogometne klubove za koje navijamo. Ja sam uvijek bio za Parmu, tad je igrao Kanavaro tamo. I dečki su me zezali uvijek da sličimo, tad sam imao dužu kosicu i to, pa zvali su me Kanavaro. I tako je došao Kana, skraćen od Kanavaro, i kad sam počeo repat trebao mi je neki alter ego, kao što smo imali svi. Eto, tako je nastao Kanone. Vratimo se na zadnji 6. long play radnog naziva Topnički dnevnik s početka priče. Na albumu koji sadrži 19, odnosno 21 pjesmu, stoga što za 2 saznate tek kad preslušate sadržaj, surađuje s nekoliko pulskih glazbenika te spaja razne žanrove, otkrivajući na taj način potpuno novi glazbeni svijet. Jedan od njih s kojim je snimio baladu o bananama i time ostvario njihovu prvu zajedničku suradnju Stefan Černi alias Hot Stepa, također se oduševio krajnjim proizvodom. Tekst je počeo zbog cijele situacije trenutne u državi, naime svi su u nekakvom problemu, a neki eventualno šute pa neće progovoriti ovako, a mi smo htjeli to kroz pjesmu otpjevati, a opet da ne uperimo prst u nikoga nego u okvirnu situaciju takvu. Meni se svidjelo općenito zato što ja kroz reggae i dancehall glazbu dosta idem na te tekstove koji se baziraju na političko-socijalnu tematiku. I zbilja mi se svidilo, on je otprije još znao da mi kao ekipa radimo i dobre refrene i muzika ide dobro, tako da odlučio s nama to podijeliti i napravili smo jako dobru suradnju.
Kao reakcija na trenutnu situaciju nastala je izvanredna balada u kojoj je Kanone propjevao u reggae stilu. Tell me why everything is banana, everything that we beloved them a create a drama, politicians them a lying so we never get no answer, church and the state, mister, who is your sponsor? Tell me why everything is banana, everything that we beloved them a create a drama, politicians them a lying so we never get no answer, church and the state, mister, who is your sponsor? Čak i sama derivo koji je previjer bio, kada tajne bi otkrivo, bi banane nas pominjo. U našemu je gradu sliba nama ona dana, na životno korištenje je trula banana. Dosta ljuje... Osim Hot Stepa, Kanone na albumu gostio i Dejana Bakića, kojima ovo nije prva suradnja. Nakon pjesme Uobičajena za potrebe novog albuma, ponovo se susreću i stvaraju Ptice umiru pjevajući. Hrvo ima jako velik kapacitet, talenat, ono, dobar vokabular, on barata riječima jako dobro i sjećam se sve vremeno kad me duševio, kad je u startu snimio neke pjesme, recimo kad su Gotovinu ganjali, pa onda on rekao da zna gdje je Ante Gotovine, to mi je bila vrhunska pjesma, baš hit. I tako, i vidi se da je to reper na kubni metar ili na kvadrat, kako bi se rekao. Znači, uz dužno poštovanje prema svim reperima, mislim da je Kanone ipak malo iznad. Osim toga, vjeruje kako su odradili odličan posao, kao i nastavku zajedničke suradnje, za koje već postoje dogovori i planovi. Nije ovo sve. Mi imamo još neke planove zajedničke, onako, i neke promocije i mislimo uvrstiti medije općenito cijele, znači, bivše nam države i sadašnje nam države i tako dalje. Uz Kanoneva na albumu se mogu još čuti glasovi Martina, Sekilen Kovisa, Filijale, Lenči, te koordinatora pulske navijačke skupine Demoni, Kabira Osmanovića, Bira. Dobar dan, dan, mi smo šan, šan. Dobar dan, dan, mi smo šan, šan. Dobar dan, dan, mi smo šan. Uvijek je pjevao nešto svoje, neke svoje pjesme, neke svoje događaje. Pa mu je došla valjda ideja da nešto snimimo i za Demone. Kad smo već u Demonima, da nešto snimimo. I snimili smo himnu i mislim da okej, okay, sviđa se ljudima. Moja jedina prava ljubavi, Istro najdraža. Demoni, Pula, 1992. Članom navijačke skupine Demoni Kanone se pridružuje prije 15 godina, iako utakmice prvo sa stricama, nakon toga s prijateljima pohodi od 92. Prema tome ne čudi posveta svojim istomišljenicima u obliku himne nazvane Zlatni put. Neki ljudi se povežu sa nekim, recimo, stranim klubovima ili, ne znam, Dinamo, Hajdukom, a mi ovdje, dečki iz grada, smo se ono, identificirali sa Istrom. Ono. I mislim da je u redu da je tako. Ono. Himnom se posebno ponosi, iako nije prvi tekst pisan za NK Istru. Ponajviše stoga što je dobro prihvaćen i opjevan od brojnih ljubitelja najvažnije sporedne stvari na svijetu. Zlatni put, vodi me, tamo gdje, vodi sve, u gradu, prekora, tamo. Ono po čemu je još zanimljiv topnički dnevnik, način je njegova snimanja i nastajanja. Skromni uvjeti s kojima raspolažu polučili su unatoč nedostatnoj tehničkoj podršci izvanredne rezultate. Album ispunjen osebujnom riječitošću talentiranog pulskog repera, ne mogu vas ne podsjetiti na sve dobro i loše u našim životima, na zabranjeno, na ljubav, na iskrenost. Snimali smo ovdje u sobi od kolege moga Martina. Recimo u drugom i trećem mjesecu su snimljene sve pjesme više manje, neke su možda malo ranije, ali u principu to je bilo ovu zimu, ono, nastajanje ovog albuma. Ono. Ovdje uvjeti nam možda nisu ono kakvi su u nekim profesionalnim studijima, ali ono, vibra između nas dvojice je odlična i tako da je sve lakše bilo. Ono. Čak ako smo morali možda više raditi na samom tom masteriziranju, nije nam teško palo jer sve u dobro druženje prođe lakše. Iako sniman u sobi bez slušalica i za vrat ormara kako bi se smanjili zvučni valovi, album vrijedi poslušati. Uloga producenta, no ne i jedina, pripala je Martinu Devečerskom. On je naime i odradio završni mastering, ali zapjevao s Kanoneom tri pjesme. Jedna je, znači, Ledano doba, druga je Za fast,
I treća jedna koju smo snimili prije nekih ono... A? Novu godinu, da, za novu godinu, tako nešto. Bitch Please, za Fast i za Iledano dobro. Ono što fascinira kod ovog kruga ljudi neograničena je zahvalnost na mogućnosti stvaranja, lakoća kojom surađuju i nadasve veliko prijateljstvo koje ih veže. Ovo su načini na koji te kanone vide tvoji prijatelji i suradnici. Prijatelje. Prijatelje. Evo, to je sve što mogu reći jednom riječu, a to sad ono, možeš objasniti na tisuću načina, ali stvarno je prijatelj, dječko, to je to. Jako dobar prijatelj, jako dobar muzičar, što se toga tiče, ono, surađuje savršeno, što tiče produkcije, isto mi se sviđa. Inače smo u početku imali različite stilove i u prošlim njegovim albumima nismo surađivali, ali tokom mojih godina je pokazao on isto interesu za našu vrstu muzike, kao što je reggae, dancehall, karipska muzika, a i mi smo pokazali za hip-hop i može se to ukomponirati sve. Zapravo ljudi su zadovoljni, oni zadovoljni, mi smo zadovoljni i nadam se da će biti još suradnja. Dobar prijatelj. Čitav život se družimo skupa, malena, malih nogu. Skupa išli na utakmice. I tako da, kad se počeo baviti muzikom, sam ja tu malo skočio. Zamolio me da mu pijam na refrenima i tako. On je jedan od onih koji će doći, znači, sa već napravljenom ono, temom složeno, znači neće doći tu još prepravljati ono sat vremena, ne znam. Nego čovjek sa gotovim, već sve na gotovo i to se snimi, to je to, ostalo je moj posao. Znači on, ono što treba napravi kako treba. Uz taktove meni najdraže s ovog albuma Preduge noći koju kanona izvodi s Lenči doznajemo i prve dojmove samog autora i izvođača. Zadovoljan sam, mislim da smo izvukli ono plafon od mogućeg. Recimo da možda nije sound zvuk u razini nekih profesionalnih, ali kakvi su uvjeti bili, ono, kao što vidite, snimali smo se u sobi bez slušalica i stavili bi mikrofon tu u kut ormara kako bi ono, malo smanjili muziku koja izlazi iz kompjutera, ali evo, zvukli smo neki slušatelji sami posude koliko je kvaliteta. Slijede planovi. Planovi su da sad ovo ljeto ono, pokušam što više to ispromovirati i taj album i nastupati ono, što moguće većem broju. Recimo 16.7. u Barbarigi nastupamo na hip hop jamu koji organiziraju mladi vodnjanci, ovi Dem Crew. Biće MC iz Osijeka i Zagreba, cijele Hrvatske na plaži na otvorenom, a Barbarigi bit će ono, super. Poslije imamo planu na Meta Mediteraneji nastupat. I u 8. mjesecu ja i Dejan Bakić planiramo napraviti koncert, ja malo veći. Mi ti kanone želimo još mnogo uspjeha u glazbenoj karijeri koja se, kako je krenula, vjerujemo, neće prestati uspinjati. Želimo još mnogo uspješnih suradnji, maštovitih tekstova i zarasnih bitova. Ja ti.